Početkom 1970-ih, dvije svemirske letjelice šaljemo u istraživanje plinovitih divova sunčevog sustava. To su Pioneer 10 i 11. Međutim, već prije lansiranja znamo da njihovo putovanje neće stati samo na planetima našeg sustava, već će ih snažna Jupiterova gravitacija vinuti u međuzvijezdani prostor. Zato bi bilo šteta da s njima ne pošaljemo razglednicu. Za svaki slučaj, ako se putem zateknu kakvi znatiželjnici. Tako je razmišljao i novinar Eric Burgess dok je pomno pratio razvoj Pioneera. On tu ideju predstavlja astrofizičaru Carlu Saganu, koji je oduševljeno prihvaća. Ovo je priča o toj genijalnoj, kontroverznoj, vizionarskoj i nepristojnoj razglednici. U izradu razglednice, Carl Sagan uključuje kolegu astronoma Franka Drakea, kao i svoju tadašnju suprugu, umjetnicu Lindu Salzman Sagan. Što god da smisle, moraju biti brzi, jer lansiranje je za svega nekoliko mjeseci. Svaki teret koji se dodaje letjelici pomiče njezin centar gravitacije. Kako bi se kompenziralo za taj pomak, potrebno je ponovno poravnati potisnike, za što je pak potrebno vremena. U suprotnom bi putovanje moglo završiti puno bliže doma. Carl, Frank i Linda kreativni su i marljivi, pa razglednice uspijevaju osmisliti unutar roka, u samo 3 tjedna. Vjerojatno nisu spojili ni jedan vikend s praznikom. Maximus tragedija. Možda nisu stigli popiti ni 4. šalicu kave. A možda su čak radili i nedjeljom. Plod njihovog rada su zlatom eloksirane aluminijske plakete dimenzija 15,24 na 22,86 cm, po svaka za jednu letjelicu. Plakete, naravno, ovako prazne, ne bi baš bile zanimljive razglednice, pogotovo ne nepristojne, a obećao sam nepristojnosti. Ljudi, bit će svega. Ovo je 18 plus epizoda Znanstvenutka. Da je na TV-u išla bi u noćnom terminu sumnjivog troznamenkastog kanala. Da je u kinodistribuciji igrala bi u ruševini kina Kustošija. Na internetu je mjesto samo na YouTube-u. Ali prvo nekoliko minuta znanosti, a tek onda žutilo, ok? I zato se neću nikad obogatit. Idemo se bolje upoznati s našim svemirskim razglednicama. Ključ za njihovo razumijevanje ugraviran je u gornjem lijevom kutu plakete. To je prikaz 2 energetska stanja atoma vodika. U prijelazu iz jednog stanja u drugo nastaje elektromagnetsko zračenje perioda 0,7 nanosekundi i valne duljine 21 cm. To se u fizici naziva hiperfinim prijelazom. Njam njam. Uspravna crtica između prikaza 2 stanja vodika predstavlja binarnu jedinicu, koja nam u ovom kontekstu označava duljinu od 21 cm ili vrijeme od 0,7 nanosekundi. Hiperfini prijelaz. Mljac. Vodik je najrašireniji element u svemiru, pa možemo pretpostaviti da bi njegova stanja bila poznata izvanzemaljskoj civilizaciji koja bi posjedovala znanje i tehnologiju da uopće zamijeti i presretne naše letjelice. S tim smo definirali jedinicu za duljinu i vrijeme, pa komunikacija može započeti. Idemo dalje. Ovo je naša svemirska adresa. U samom centru prikaza nalazi se naša zvijezda, Sunce. Dugačka puna linija koja seže gotovo do desnog ruba plakete vodi do galaktičkog centra. Kraće pune linije, njih 14, prikazuju relativne udaljenosti i razmještaj značajnih pulsara. To su neutronske zvijezde koje emitiraju snažne impulse elektromagnetskog zračenja, poput kakvih svemirskih svjetionika. Potrebno je imati pogled na svega 3 od navedenih 14 pulsara kako bi se naša lokacija mogla uspješno odrediti. Svaki pulsar ima jedinstveni period vrtnje, koji je naveden u binarnom nizu iza linije udaljenosti. Vrtnja se s vremenom usporava, pa ovaj podatak može pomoći u datiranju plakete. To je dakle naša adresa u vremenu, koliko i prostoru. Ako prethodni prikaz vodi do ulice u našoj svemirskoj adresi, ovaj idući vodi ravno do kuće. Pri dnu plakete nalazi se ilustracija sunčevog sustava. Tu vidimo svih 9 planeta. Ček, što? Kakvih 9? Treba ih biti 8.
Aha, ok, kužim. To je bilo prije nego smo otkazali Pluton. Uz svaki planet nalazi se binarni niz koji predstavlja njegovu relativnu udaljenost od Sunca. Od trećeg planeta, Zemlje, kreće linija koja prolazi između Jupitera i Saturna, te simbolom strelice pokazuje prema malenom Pioniru, čija je antena usmjerena prema Zemlji, dok on napušta Sunčev sustav. I taman kad pomislite da je sve ovo bila samo navlakuša i da ovdje neće biti nikakvih sočnih nepristojnosti, a realno samo zbog tog ste uopće kliknuli na ovaj video, primijetite jedan sumnjivo prazan dio plakete i znate da sada slijedi svemirska kolotinja. Zapravo je riječ o lijepom prikazu muškarca i žene kojeg je izradila Linda Salzman Sagan. Ona je prilikom osmišljavanja dizajna inspiriranog antičkim kipovima pazila da rasna obilježja budu što neutralnija, to jest da ilustracija bude vjeran prikaz većine čovječanstva. U svom je naumu i uspjela. Pripadnici različitih populacija na plaketi su zaista i vidjeli pripadnike svoje skupine. Neki su bili ponosni što je upravo njihova skupina odabrana kao predstavnik čovječanstva, dok su neki također vidjeli upravo sebe i smatrali bezobraznim što su drugi zanemareni. Pravi ratnici društvene pravde prije nego što je to bilo popularno. Carl, Frank i Linda zaključili su kako nas nema smisla prikazati odjevenima, jer koncept odjevanja ne bi nužno bio poznat potencijalnim izvanzemaljcima. To bi sakrilo i anatomska obilježja ljudskog organizma, čime bi se smanjila znanstvena vrijednost prikaza. U ranijoj varijanti dizajna Linda je ženu prikazala anatomski korektnije. Međutim, konačno odobrenje iz NASA stiglo je tek uz kompromis. Jedna crtica na ženskom tijelu mora biti obrisana. Još jedna od ranijih ideja bila je prikazati par kako se drže za ruke. No za nekoga tko nikada nije vidio ljudska bića, ta bi slatka gesta mogla izgledati poput nečeg iz Noćnih mora. Nešto slično je vjerno prikazao dr. John Carpenter u znanstvenom radu Stvor iz 1982. Plaketa je u medijima bila cenzurirana na različite načine. Od diskretnog brisanja spolnih obilježja do prekrivanja crnom trakom. Reakcija javnosti varirala je od onih koji su bili šokirani nečime što su doživjeli kao slanje pornografije u svemir, do onih koje je čitava strka dobro zabavljala. U knjizi Dubine svemira priča o planetarnim sondama Pioneer, Mark Wolverton prenosi bizarnu zgodu o čovjeku koji na plaketi vidi nacistički pozdrav. On zahtjeva da se u potjeru za Pioneerima pošalju naoružane svemirske letjelice koje bi ih uništile u činu svemirske denacifikacije. Nemam komentara. Uglavnom, pokraj prikaza žene ugraviran je binarni broj 8. On sugerira da se naša jedinica za duljinu, onih 21 cm iz hiperfinog prijelaza vodika, pomnoži sa 8. To nam daje 168 cm za visinu žene. U pozadini ilustracije nalazi se prikaz Pioneera u ispravnom omjeru, pa će potencijalni izvanzemaljci s lakoćom dokučiti veličinu simpatičnog para. I pritom neće imati pojma koliko smo zapravo sramežljivi. Plakete su pričvršćene bočno, na konstrukciju antene, sa ugraviranom stranom okrenutom prema unutrašnjosti letjelice. Ta ih pozicija u dobroj mjeri štiti od erozije mikrometeoritima i prašinom. Pioneer 10 je lansiran 2. ožujka 1972. a Pioneer 11 6. travnja 1973. Obje su letjelice uspješno obavile svoje planetarne misije, a ni s jednom više nismo u kontaktu. Njihovi odašiljači ugasili su se kada ih radioizotopski generator gotovo 30 godina nakon lansiranja više nije mogao napajati. Iako nemaju zadano odredište, kroz milijune godina Pioneeri će prolaziti pokraj raznih zvijezda, te postupno erodirati dok od njih ne ostane samo prašina. Vjerojatnost da će ih itko pronaći je malena,
ali ipak nije jednaka nuli. Tko zna, možda ih jednom uhvate naši daleki potomci, neki budući svemirski arheolozi u lovu na interesantne muzejske primjerke. Plaketa je jedan sitan i gotovo nebitan dio znanstvene misije Pioneera 10 i 11. Ali za širu javnost upravo ta plaketa jest cijela priča. To nije trebalo biti neočekivano, ali nije ni loše, jer razglednica koju nosi ipak je najviše namijenjena upravo nama samima. Kao kakav kulturološki Rorschachov test, u kojem svatko vidi neke svoje nade i strahove. Jedne ljuti, druge zabavlja, a na kraju je bitno da svi skupa međusobno komuniciramo. Dr. Sagan also provided for Pioneer the famous picture postcard to extraterrestrial life. But in the remote contingency that there are interstellar spacefaring societies which might someday pick up this derelict no longer radioing, we thought we would put a message on it to indicate a little bit of where we are, when we are, and who we are. We think that the information on where we are and when we are, indicated in this part of the message by the configuration of certain cosmic objects called pulsars, will be completely obvious to any society capable of traveling between the stars. These two objects will be more mysterious because it is unlikely that there will be human beings anywhere else, even though there may be other creatures elsewhere. And the plaque has served a very useful purpose in making us think about what sort of impression we might wish to give to the cosmos.